Izložba karikatura Tko pljačka zlo ne misli u zeleni. U Samoboru predstavljen projekt Zajedno činimo dobro. Radionica izrade kuharice ili zidnjaka u Igrišću. Kuglačka poslastica u subotu 5. ožujka u Zaprešiću. Poštovani gledatelji, dobar vam dan, gledate vijesti televizije Zapad. U galeriji Kraluš otvorena je nova izložba Tko pljačka zlo ne misli, Stiva Cinika. U sklopu izložbe predstavljene su karikature s prepoznatljivim cinikovim stilskim izričajem, prožetim britkim i ciničnim crnim humorom. U galeriji Kraluš u Svetom Ivanu Zeleni otvorena je izložba Tko pljačka zlo ne misli, poznatog hrvatskog ilustratora, animatora, a poneprije karikaturista Stiva Cinika. Pratim kroz karikature događanja kod nas u Hrvatskoj i recimo u svijetu. I kad gledam unazad, recimo kad sam ovo vadio ove karikature za izložbu, jednostavno se vidi da se neki dolaze događaji koji poništavaju prethodni. A mi mislimo da je taj ono sad kraj svijeta. Znači onda dođe nešto i zaboravimo uopće što je bilo prije mjesec dana. Pa, drago mi je da smo u Zelenskoj galeriji ugostili još jednog umjetnika. Ovaj put nešto sasvim drugačije. Izložba karikatura, zapravo radi se o političkoj karikaturi. Zelena je uvijek bila otvorena za sve vrste umjetnika, za sve vrste radova. Pravog imena Stevan Šinik prisutan je na umjetničkoj sceni preko 30 godina. On je u stvari porijeklom je iz Vojvodine, tamo je rođen i tamo je počeo, napravio svoje prve umjetničke korake, dizajnirao je namještaj u tvornici Šipat i onda se 89. uoči rata preselio u Zagreb, gdje se okušao kao grafički dizajner, u novinama raznim je radio kao ilustrator, onda je postao animator, radio je i u Zagreb filmu koji je bio jako važna institucija bio u to vrijeme. Radovi koji su izloženi političkog su tipa, a ime izložbe objašnjava njihov kontekst. Karikatura je u današnje vrijeme jako važna komponenta jer na jedan način koji nije težak s dosta humora prenosi kritiku politike u kojoj živimo. To je zapravo nešto što naš premijer nikako da definira, ali vjerojatno mu je to na pameti jer otprilike na taj način opravdava sve ove nepodopštine što mu rade ministri i razni ljudi. Jer sve ispada ono da ljudi ne misle ništa loše. Gradonačelnika veseli što će velik broj građana također posjetiti i vidjeti ovu izložbu. Vjerujemo da će se svi dobro zabaviti gledajući izložene karikature. Izložba se može posjetiti do 4.4.2022. godine. U Samoboru se održalo predstavljanje projekta Zajedno činimo dobro. Radi se o projektu koji za cilj ima povećanje kapaciteta organizacija civilnog društva, poboljšanje kvaliteta života onkoloških bolesnika i osoba s invaliditetom te promociju volonterstva. Udruga Budi dobro, Udruga osoba s invaliditetom Sinergija i Samobora i Volonterski centar Kad bi svi provode projekt Zajedno činimo dobro. Isti je predstavljen u Samoboru u Centru za mlade Bunker. Ono što je dobro je to je da volonteri kao i u mnogim drugim situacijama, kao u mnogim drugim prilikama su se ovdje na području Samobora organizirali i napravili jednu prekrasnu udrugu sa iznimnim ciljem, a to je briga o onkološkim bolesnicima, isto tako i njihovim obiteljima. To je jedna volonterska i humanitarna udruga koja funkcionira i radi u našem Samoboru već 9 godina. Bavimo se raznim humanitarnim udrugama i promocijom volonterstva dosta uspješno. Projekt Zajedno činimo dobro će kroz niz tribina, volonterskih aktivnosti, edukacija, savjetovališta i psihološku podršku poboljšati kvalitetu života osoba s invaliditetom i onkoloških bolesnika te unaprijediti kapacitete tri udruga uključenih u projekt. Građani nas već poznaju kao udrugu koja ima dosta volonterskih akcija iza sebe, imamo i dosta je članova i građani se inače uključuju u naše volonterske akcije, tako da i samo ime Kad bi svi, već ljudi nas poznaju po tome kad bi se svi uključivali u volonterske akcije i ovaj svijet bi bio stvarno ljepši i pozitivni. Moja kolegica, profesorica Branka Bartolić, psihologinja i ja smo danas u stvari voditelji ovog medicinskog savjetovališta i mi smo ga zamislili sa jednim uvodnim predavanjem kojeg ću ja držati, koji se zove Um u službi zdravlja. Um je vladar, um je iznad svega, iznad tijela, tako da um je ono što
što pokreće, a umije i ono što bude zarobljeno u slučaju psihijatrijskih bolesti poput depresije i tako. Znači, samo je stvar toga koliko ćemo visoko aktivirati naš um, našu svjesnost i koliko ćemo mijenjati našu podsvijest. Tako da u stvari na taj način tijelo reagira i mehanizmi unutar tijela reagiraju. Pozivaju se svi da se uključe u projekt, savjetovalištima i edukacijama koje pružaju i da se na taj način iskoristi plemenitost koju volonteri pružaju. Razdoblje provedbe projekta je od prosinca 2021. do lipnja 2023. godine. Baka Nadica Bedek održala je radionicu izrade kuharice ili zidnjaka za koje tvrdi da se vraćaju u modu. Ovu vrijednu kulturnu baštinu prepoznalo je Ministarstvo kulture, koje je popisalo čak 185 Nadičinih zidnjaka. Jeste li čuli za kuharice ili zidnjake? Možda ste ih vidjeli, ali ne znate da se tako zovu i kojem je točno namjena. Bakica Nadica Bedek iz OPG-a Bakina okućnica upoznala nas je s izradom zidnjaka koji se ponovno vraćaju u modu. To bi bila na platno vezana slika koja ima sliku, poruku i svoj značaj. Koje su tu teme prevladavaju i kako se to koristilo? A pa to se veselo po zidu jer su stena bila pobijeljena s vapnom, povalcana, a po tome nije bilo nikakvih ukrasnih slika. A za ukras sad je bila takva zidnjak ili kuharica. Znači u spavačoj sobi je neke moralo biti ljubavno, o ljubavi, o ne znam čemu iznad kreveta. I znači poreta je bila o gazdarice, o kuharice, o njezinom umjeću, kuhanja, spremanja, ugošćavanja. A kod stola je bilo nešto što je bilo za gosta, dobrodošlica ili nešto. Datira iz 60. godina prošlog stoljeća i onda se radilo samo s crnim koncem jer drugoga konca nije bilo na tržištu. Zidnjaci su i na popisu Ministarstva kulture, a posebno Nadičini zidnjaci posluže za razne izložbe. Ja imam najveću zbirku različitih, 185 popisanih od Ministarstva kulture. Kada oni tamo u Etnografskom muzeju godišnje nekako spravljaju, recimo za Uskrs ili za Božić, jednom su za Božić otkupili od mene sve te zidnjake i kuharice koji su imali naslov ili akcenat o Božiću. A sada je došlo u modu. Dalmacija za mladenke od mene poručuje jednu ili dvije krpe, ali onda oni veliju Janana bi bila ljubavna, a Jana bi najbila kao budu o kuharice, o tom kako hižu mora ščistiti, kako mora gosta prijati i kako mora biti vjerna svojemu mužu. Baka Nadica Bedek pravi je primjer aktivnog života u starijoj životnoj dobi. Njezin veliki entuzijazam doveo je do pokretanja zaštite Zagorske strepe preko Ministarstva kulture, a čiji bi certifikat i uskoro mogla dobiti. Pred Zaprešićkim kuglačima ključna je utakmica u borbi za naslov prvaka Hrvatske, koju ćete imati prilike pratiti uživo u programu naše televizije. U goste im u subotu 5. ožujka stižu glavni konkurenti za titulu Splitski Mertojak. S porazom u Zadru u prošlom kolu, Zaprešićki kuglači zakomplicirali su si borbu za naslov prvaka Hrvatske. No i dalje je sve u njihovim rukama, jer sutra u Zaprešićku kuglanu stiže glavni rival Mertojak, koji je iskoristio kik Zaprešićana te ih preskočio na tablici. Vodeći Mertojak ima jedan bod više od Zaprešića, stoga će se Zaprešićki kuglači već tjedan dana nakon poraza od Zadra pokušati vratiti na vrh tablice prve Hrvatske kuglačke lige. Ključan je ovo dvoboj dva najbolja kuglačka kluba u Hrvatskoj posljednjih 10 godina. Zaprešić ima 8 titula prvaka Hrvatske, dok Mertojak ima 2, a pobjedom u subotu Zaprešićka momčad napravila bi veliki korak ka 9. naslovu. Budite uz Zaprešićke kuglače uživo putem programa Televizije Zapad ili ih podržite na licu mjesta u subotu 5. ožujka od 15 sati. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno i hladno vrijeme tijekom cijelog dana uz moguće kraće padaline na pojedinim dijelovima. Jutarnje temperature kretat će se oko minus 1 stupnja, a najviša dnevna temperatura maksimalno će dosezati 6 stupnjeva na području Zagreba, Zaprešića i Velike Gorice, te Krapine do 5 stupnjeva Celzijusa. I tijekom nedjelje bit će oblačno vrijeme uz najvišu dnevnu temperaturu od oko 5 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno u 20 sati u Zapadnom dnevniku, a do tada ugodan dan i doviđenja.